Pitanje za moju majku obavlja namaz, ali bila je u takvoj situaciji da je izmetila čovjek koji druge vjeri i koji ima pse u kući. Da li je dozvoljeno klanjati u takvim okolnostima sa psima koji su oko nje? E, velik broj istan slučenjaka smatrao je psa, generalno psa, kao pojavu nečistim. Ali Allah ne bi zna tačno je da je samo nečista pljuvačka od psa, Svakako izmet, znači i mokraća su nečisti. Tako da žena ako boravi u kući gdje ima pasa, želi da klanja, treba da klanja na mjestu gdje vidi da nema ništa. Znači, vjerujem da je veoma teško naći da ima kuća po, gdje ima mokraće ili izmeta po kući od pasa ili da ima pljuvačke. Tako da znači nema smjetnje, čak što više obaveza je ženi u namaskom vremenu da nađe mjesto koje je čisto, parket, da prosto sebi svoju neku seđadu i da na to mjestu, ako Bog da klanja to što u toj kući ima pasa, nije razlog da osoba ne klanja nama. Znači, rekli smo da je tačno mišljenje da je samo pljuvačka od psa nečista, izmet i mokraća su nečisti. Tako da žena treba da nađe sebi neko mjesto na nekim pločicama, na nekom parketu, to će samo prebrisati, staviti seđadu i ako Bog da klanjati na to mjesto.